Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege i poštovana javnosti koji pratite putem ekrana. Danas je pred nama ovo izvješće Europske komisije gdje je bila prije svega naš premijer. Jedna od važnijih tema koju bi danas htio dotaknuti jest tema Crne Gore. I smatram da je jako dobra bila reakcija i pravo vremena svih zapravo vlasti u Hrvatskoj i da je državni vrh reagirao pravovremeno, odlučno i onako kako treba. No krenimo redom. Dakle, ono što se je dogodilo je da je sa rezolucijom o genocidu u logoru Jasenovac, dakle prije svega je narušeno povjerenje između dviju država. Jer mislim da nije postao jači saveznik i prijatelj Crnoj Gori na njenom europskom putu od Hrvatske. I žalosno je bilo gledat, dakle, s jedne strane, na koji način je bila instrumentalizirana parlamentarna većina u Skupštini Crne Gore za strateške interese srpskoga sveta. Bilo je dobro u toj instrumentalizaciji prije svega da se tu prepoznalo da jedna država instrumentalizira drugu za svoje vlastite interese i da je prije svega premijer države iz jednog Dubrovnika poslao snažnu poruku, prije svega da Crna Gora se nikad nije bavila s tim pitanjem i da 80 godina se nisu bavili pitanjem Jasenovca i sad u jednom trenutku postaju eksperti za takvu jednu temu. Dakle, ono što je još važnija stvar bila je da bi puno važnije bilo za Crnu Goru da se bavi sa procesuiranjem ratnih zločina s jedne strane, jer nikad ne smijemo zaboraviti, dakle, važnu bitku koja se dogodila, dakle, na južnom bojištu, takozvani bezimeni vis ili vjetreni mlin, gdje su naši tigrovi dakle preokrenuli bitku i spasili zapravo južno bojište, jer bi došlo do presjecanja, dakle, Dubrovnika preko Pelješca od ostatka Hrvatske. Da ne govorimo o napadanju Dubrovnika i bombardiranju. Dakle, sve su to neke stvari koje su bile slike s kojima smo rasli i žalosno je da su zapravo četničke struje ponovno preuzele vlast, dakle, u Crnoj Gori. Treba pozdraviti i politiku vlade, dakle, da su određene osobe unutar Crne Gore proglašene personama non grata i da im nije dozvoljen ulazak u Republiku Hrvatsku. Dakle, te osobe su Andrija Mandić, Milan Knežević i Aleksa Bežić. Drugi Milan Knežević, dakle, je posebno tu još interesantan jer je u Crnogorskoj skupštini izjavljivao izjave da je Dubrovnik crnogorski. Dakle, nažalost, tu se počeo javljati jedan ekstremizam Crne Gore koji treba gledati u širem kontekstu strategije određenih naših susjeda i mislim da je bila pravovremena reakcija, dakle, našeg prije svega vodstva. Treba pohvaliti i predsjednika države i predsjednika Hrvatskog sabora, predsjednika vlade, treba pohvaliti ministra vanjskih posla, ministarstvo obrane, jer osim ovog nabrojenog što smo rekli, dakle, došlo je i do određenih diplomatskih sankcija na razini Europske unije. Vidjeli smo da određeni čelnici iz europskih institucija nisu došli u Crnu Goru. Što se tiče ministarstva obrane, a to je važna stvar, dakle, evo sad se nalazimo ovdje u kontekstu, dakle, školovanja Hrvatske vojske, dakle, kadetima iz Crne Gore, dakle, nije dozvoljen ulazak na visoku dočasničku školu Franjo Tuđman i malo ljudi zna u hrvatskoj javnosti da je upravo zapravo načelnik generalštaba Crne Gore Dragutin Dakić bio školovan na vojnoj školi dr. Franjo Tuđman, iz razloga što je to škola vrlo respektabilna u NATO svijetu, gdje su standardi među najvišima u NATO-u, do te razine da je Hrvatskoj bilo dano povjerenje da ostalim članicama NATO-a nudi doškolovavanje časnika na najvećoj mogućoj razini. Ono što treba dodatno pohvaliti u tim odnosima, dakle, mi smo i dalje otvoreni, jest bilo pozivanje Ranka Krivokapića u Dubrovnik na forum koji je bio u 6. mjesecu
i smatram da je to bila snažna poruka otvorenosti Hrvatske, prije svega vanjske politike, koju svi zapravo formiramo, svi je kreiramo za dobrobit Hrvatske. A on je bio i poznat jer je 90-ih još organizirao prosvjede kada je govorio, i to prosvjede na Cetinju, Vila kliče, oprosti nam Dubrovniče. Mislim da su to stvari koje moramo, nažalost, ponavljati, jer određene stvari, ako ne naučimo iz povijesti, bi se mogle ponovno ponoviti. Nažalost, oni koji su bili optuženi u Crnoj Gori za puč koji je bio prije 10 godina, danas sjede u vladi Crne Gore. Dakle, treba pohvaliti ministra vanjskih poslova, Ranka Krivokapića Crne Gore, koji je točno identificirao da određeni junaci Gline, određeni pripravnici 90-ih, da su se malo previše zaigrali na ovom tu području svijeta. Glavna poruka zapravo je da Hrvatska nije ničija igračka, niti Vučićeva, a niti njegovih marioneta, dakle južnije od Dubrovnika, i da smo postali respektabilna zemlja koja je u 30 godina napravila čudo, neovisno koja smo stranka. I smatram da je to bio vrhunski potez pravovremeni i da će biti na Crnoj Gori upravo, dakle, na osobama poput gospodina Krivokapića, da se izdignu iz ove mračnosti zapravo u koje su upali. Drugi dio ove rasprave, danas sam postavio pitanje hrvatskom premijeru, dakle, da li je došlo do suglasja između Sjevernog Atlantskog vijeća i Europske unije oko pobjede, namjerno smo konstruirali ne u smislu nekakve smicalice, ali pobjede u Ukrajini, jer određene konteksti koji se događaju baš oko Ukrajine i Hrvatske treba ih izanalizirati i vidjeti zbog čega je danas Miro Bulj postavio pitanje oko slanja vojske na istočno bojište. I mislim da je to legitimno pitanje. Zašto? Nekoliko je razloga. I drago mi je da je premijer danas pred cijelom javnosti rekao da neće biti slanja hrvatskih vojnika na istočno bojište. Ponavljam, znači premijer je danas rekao da neće biti slanja hrvatske vojske na istočno bojište. Dakle, prije svega postoje unutar Europske unije lideri, poput Macrona, koji su izjavljivali da nije isključeno slanje vojske na istočno bojište. To je izjavio prije svega Macron. Drugo, dakle, u kontekstu Sjevernoatlantskog vijeća, dakle, kada se pogleda Sjevernoatlantsko vijeće, kada se vidi vojni odbor i kada se vidi dakle, zapovjedništvo usklađenih operacija, vojni odbor vodi general brigadir Rob Bauer, koji je također izjavio da slanje vojske, odnosno trupa, na istočno bojište, dakle, nije isključeno u razmišljanjima. I zato sam i postavio premijeru pitanje šta je šta vi razgovarate na tako najvišim razinama kada se sastaju predstavnici Sjevernoatlantskog vijeća i predstavnici dakle, lidera Europske unije. Šta je tu zapravo strategija? Zašto je to bitno? Imamo danas, odnosno jučer je izašlo, da su dvojica prominentnih vanjsko-politički usmjerenih političara u Europskom parlamentu, prije svega mislim na kolegu Stiera i Piculu, izjavili da treba poslati, odnosno slanje raketa, zapadnih raketa, da treba odašiljati iz Ukrajine. Prvo pitanje je kojih raketa? Scalp? Shadow Storm? Pitam iz razloga što su to rakete koje imaju doseg od 560 km, dakle to je prvo pitanje. Jedna je francuska Scalp, druga je britanska, 560 km dosega. Drugo pitanje koje treba postaviti, otkuda? Otkuda treba slati te rakete koje imaju doseg 560 km? Jer je najbliža točka iz Ukrajine, koja je još uvijek u ukrajinskim rukama, do Moskve 490 km. Što znači slanje jakih raketa, odnosno takvih raketa, takvih dometa, može biti ozbiljna poruka prema Moskvi. To je zanimljiva stvar. Zašto? Kada se pogleda da su Stier i Picula izjavili tako nešto,
To treba gledati u kontekstu Europskog parlamenta, gdje s jedne strane vladajuća stranka ima 6 zastupnika, a Picula ima 4. 10 od 12 je 83%. To znači da je to više od dvotrećinske većine, kada to gleda politički i vojno-politički vrh, s koje god strane, koji kaže da treba poslati zapadne rakete. Da se odmah razumijemo, zašto sam postavio to pitanje premijeru? Nije kontekst slanja takvih raketa nešto što je novina unutar, dakle, ljudi koji su challengeirali tako nešto i unutar Sjevernoatlantskog vijeća na kojem je bio i ministar vanjskih poslova. Jedan je general Ben Hodges, koji ima takav pristup da bi trebalo poslati takve rakete. Ok, ali kad to izjave dvoje prominentnih vanjskih političara na razini Brisela, netko ko gleda to sa strane može smatrati kao službenom, obrambenom politikom Republike Hrvatske. I ako je to tako, onda to mora doći u Hrvatski sabor na razmatranje šta znači kada eminentne i prominentne ličnosti iz Hrvatske, iz hrvatske politike, šalju poruke gađanja Rusije sa zapadnim raketama. Jer će prvo pitanje biti s kojim raketama, dao sam vam nazive koji su i otkud. Treće pitanje koje se tu postavlja, ako je to službena obrambena politika Hrvatske, dakle to je nešto što mi moramo razmatrati, to znači da je i ovo potencijalno cilj, jer se momentalno nalazimo u vojarni, koja je najveća vojarna, ustoje i učilište, dakle vojske, gdje sada se nalazi i zakonodavna vlast, dakle svi smo ovdje zajedno. Ako je to tako, dakle onda treba postaviti pitanje šta je s tim? I ako izjavljujemo takve snažne rečenice, da li mi imamo protuzračnu obranu takvu da možemo predvidjeti potencijalni napad? Zašto je to legitimno pitanje? Razlog je 2.10.2023. godine, kada je dron pao ni manje ni više nego blizu studentskog doma na Jarunu. Uz malo preinaku, dakle, vi možete napraviti veliku štetu. Nadalje, zašto sam postavio pitanje, odnosno mi iz kluba Mosta prema premijeru, šta je sa tom strategijom? Da li se ide u smislu pobjedničke akcije? Jer ako je Zapad toliko jači od Rusije, šta se više čeka da se završi taj cijeli metež tamo? To bi posebno trebalo zanimati ljude iz vladajuće stranke, pogotovo u kontekstu Zelenskog. Zašto to govorim? Iz razloga što je Zelenskom istekao mandat kao predsjedniku. I sad netko može reći da on je ukrajinski predsjednik, kakve to veze ima s nama? Ima. Razlog je 1992. godina i predsjednički izbori u Hrvatskoj i parlamentarni izbori u Hrvatskoj, gdje je hrvatski narod, dakle, izašao na izbore van, dao legitimitet Franji Tuđmanu kao predsjedniku i vladajućoj stranci HDZ-u, dakle, da dovrši rat, govorimo sad o 92. kraj već, znači da ide u operacionalizaciju kraja rata, odnosno planiranje, dakle, da mi završimo sa, dakle, operacijom koja dolazi kroz 2 godine. Kada nema takvih izbora, znači to je bio pokazatelj, dakle, da legitimitetom mi idemo u finalizaciju vojne operacije i oslobađanja naših teritorija. Kada se taj kontekst stavi u Ukrajinu, smatram da bi također trebalo napraviti isto, jer onda bi ukrajinski narod dao legitimitet i predsjedniku i saboru tamo, dakle, da se ide u finalizaciju, dakle, rata sa Rusijom. I mislim da nas to treba itekako zanimati. I zadnja poruka, ko što je bilo na prvom dijelu, dakle, da Hrvatska nije ničija igračka, vanjsko-politička, diplomatska, s kojom će se igrati za svoje strateške interese, tako je isto glavna poruka, a ima temelja i utemeljenja u ovome što smo govorili, jest da 12. runda pomoći Ukrajini nikako i nikada ne smije biti slanje hrvatske vojske na istočno ratište. Hvala lijepo. Hvala vama.